1. mart, dan nezavisnosti BiH na području općine Doboistok, obilježen je jučer i danas nizom aktivnosti. Jučer su brojne delegacije općine, boračkih organizacija, političkih stranaka i udruženja položile cvijeće na centralno spomen obilježje šehida i poginulih boraca u Klokotnici. Potom je upriličena svečana akademija na kojoj su pročitani literarni radovi učenika osnovnih i srednjih škola nagrađeni na konkursu na temu BiH Moja domovina. Autorima nagrađenih radova zahvalnice i nagrade uručio načelnik općine Kemal Bratić. U kulturno-zabavnom dijelu akademije prelijep program su izveli članovi preporoda iz Doboistoka. A danas su brojni građani i delegacije izašle na Kotu Oblić gdje je obilježena 26. godišnjica oslobađanja ove kote i gdje je armija Republike Bosne i Hercegovine u ratu 92. 95. izvojevala jednu od velikih pobjeda.